Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Dobrodošli u još jedne nacionalne manjine. Emisiju posvećujemo našim Crnogorcima koji smo posjetili u njihovu domu na zanimljivoj projekciji kratkometražnih dokumentarnih filmova. Više o svemu rekao nam je domaćin Bojan Radulović. Očekuje nas projekcija 4 dokumentarna filma Branislava Baneta Bastaća. To je poznati crnogorski redatelj, prvi profesionalni zapravo redatelj u Crnoj Gori, koji je nakon Drugog svjetskog rata snimao izvrsne kratkometražne i dokumentarne i igrane filmove i televizijske filmove. I evo, mi smo, pošto se uskoro bliži 100-godišnjica njegovog rođenja, odlučili ove godine uz još poneke dokumentarne filmove vezane uz Crnu Goru, uglavnom posvetiti njemu ovaj ciklus. Koji su filmovi na repertuaru, o čemu govore? Prva 2 filma su uobičajene forme koje su u to doba bile zapravo u cijelom svijetu jer nije bilo televizora, pa se išlo tako jednom mjesečno, uglavnom u kina, na mjesečne preglede gdje bi onda u kinu se gledalo kao dnevnik pod navodnicima, recimo to tako. A druga 2 filma se rade, jedan je jedan divan film koji podsjeća ovako kao kad se male ruke slože, sve se može, sve se može. Znači, u jednoj školi u Crnoj Gori gdje je većinsko albansko stanovništvo u to vrijeme, tako 50. godine, i gdje jedan učitelj pokušava nekako animirati lokalno stanovništvo da puste djecu jer misle da je knjiga bez veze, da djeca trebaju da budu, ne znam, stočari ili ratari ili nešto, a drugi se radi o prevoznicima u autobusima, znači što šoferima, što putnicima i njihovim anegdotama po cestama Crne Gore u to doba. Koliko su navedeni filmovi popularni u samoj Crnoj Gori i jesu li prepoznati izvan granica Crne Gore? Pa prepoznate su, recimo, Branislav Bastać je uistinu osvojio brojne nagrade. Evo, ja vam mogu reći neke nagrada Jean Vigo 1959. za dokumentarni film Crne marame, zatim 13. julska nagrada 61. za dokumentarni film Selo Tijanje, specijalna nagrada u Vancouveru za film Mali voz, taj smo već imali ovdje prikazan jedan filmić o malom vozu koji ide po Crnoj Gori i em je jedna razbibriga djeci koja trče za njim pa se hvataju pa voze, em je stvarno naravno potreba za ljude bio u to vrijeme. I tako, imao je film Dječak je išao za suncem, s tim je filmom bio na festivalu 1982. godine u Berlinu, a kratki igrani film Dva kapetana, koji ćemo prikazati idući put, uvršten je u antologiju svjetskog kratkometražnog filma. Tako da prepoznat je on van granica, samo što danas nije to doba, danas to su kratkometražni crno-bijeli filmovi, pa evo mi pokušavamo malo da ih približimo današnjoj publici. Poznaje li ga dovoljno po vama i hrvatska publika? Pa ne poznaje. Zato evo na mala vrata da malo uđe ovdje i u Hrvatsku, a vidjet ćemo možda netko prepozna i pa se to proširi. Imamo ovdje naravno i hrvatske festivale, kinoteku i tako, pa ko zna, vidjet ćemo. Vidimo, tematike su uglavnom vezane uz nekakav svakodnevni život. Jesu li se tematike u crnogorskoj filmografiji zapravo pomakle s tih tema danas po vama ili su uvijek iste nekako? Ne, to raznovrsne su teme. Oni imaju preko odigranih filmova, dokumentarnih filmova, povijesnih tema, nepovijesnih tema, svakodnevnog života, pa kao i svugdje. Crna Gora nije nikakav izuzetak. Osim večerašnje projekcije, imate li u planu još nekakve aktivnosti tijekom ovih ljetnih mjeseci? Ne, evo završavamo s ovime večeras i to je to, onda nastavljamo dalje u 9. mjesecu. Što nam možete nam otkriti, što nam slijedi početkom nove sezone, da tako kažemo? Može, slijede nam znači krajem 10. mjeseca Lučindanski susreti, to je centralno događanje Crnogoraca u Republici Hrvatskoj, gdje se svi okupljaju ovdje u Zagrebu. Doći će nam iz mjesta Plav i Gusinje gosti, velika delegacija, njihovo kulturno-umjetničko društvo. Imat ćemo Crnogorsko veće u Zagrebu, ali ono slijedi tek u prosincu, pomaknuto ove godine, zato što kazališna predstava koja dolazi, vrlo zanimljivo, radi se o 2 mladih ljudi koji, muškarcu i ženi, ne poznaju se, a koji u zadnji čas iz neke ljenosti ili recimo tako odgađanja stvari dolaze na ideju da kupe jelku, a jedna jedina je ostala. I onda predstava se radi o njihovim peripetijama, kako jedno drugom podmeću i šta sve rade da bi se domogli te jelke.
a ima i neke romantične strane u toj priči i tako da je Crnogorsko veće s tom predstavom promaknuto na prosinac, jer je tematika vezana uz Jelku. Zatim želimo dovesti 2 predstave kazališne iz Crne Gore. Jedna je Krst i Petokrka, a drugo nam je Mali bračni zločini. To ćemo još vidjeti, radimo na tome, tako da, bit će od 9. mjeseca nadalje i nastavit ćemo naravno sa dokumentarnim filmom, bit će i prezentacije knjiga koje ovdje izdajemo kao Nacionalna zajednica Crnogoraca Hrvatske. Jel? Možete li nam izdvojiti nekakve aktivnosti koje su obilježile zapravo ovo polugodišnje razdoblje iza nas? Mogu, evo iza vas se nalazi, uistinu vrlo posjećena i vrlo popularna izložba Žene Crne Gore. To je izložba ilustracija majke i kćeri Todorović koje su ilustrirale knjigu koja se zove Žene Crne Gore. Ta knjiga je izuzetno popularna u Crnoj Gori, a financirana od strane Ujedinjenih naroda i Europske unije u cilju promoviranja te rodno-spolne i ženske, recimo, povijesti. Mi smo to prepoznali, ali nikako nismo mogli doći do knjige i zamolili smo ako možemo nekako s njima i njihovom pripremom za tisak u PDF formatu, barem izložbu organizirati. Jer da one dođu i promoviraju knjigu, a nemaju ni jednu za podijeliti, ne bi baš bilo. Mi smo napravili oko toga jednu izložbu koja je za 8. mart, za Dan žena, bila obilježila baš ovaj dio godine. Koliki je bio interes? Velik, mi smo tu imali, nije se moglo disati ovdje i oni su donijeli iz Crne Gore, što je mene iznenadilo, tiskali su čak igre, kao za djecu, igre asocijacija, pa recimo jedna od žena i onda vezano uz biografiju, pa prepoznaj na temelju njenog lika koja je biografija i tako, zanimljivo. To nisam očekivao da će da. Tako da je to isto bilo vrlo zanimljivo našim posjetiteljima. Je li vas nešto posebno iznenadilo? Koliki je zapravo ženski obol u povijesti Crne Gore? Puno me toga iznenadilo, požrtvovnost ponajviše tijekom Drugog svjetskog rata. Znači, kad sam neke stvari otkrivao i čitao, ja sam se doslovce ježio koliko su te žene bile požrtvovne. Imamo ovdje primjer gospođe Đurđe Đuke Milatović, to je majka Milatovića koji kasnije tijekom Jugoslavije vodio Narodnu Republiku Crnu Goru. Ona i muž su uhapšeni nakon ustanka u Crnoj Gori i nju su htjeli poštedjeti, nju i ostale žene, jer su žene, i ona je jedina istupila iz te ženske grupe, uhvatila je svog supruga za ruku jer je muška grupa išla na streljanje i rekla je kako smo bili pred oltarom, tako ćemo i umrijeti. Pred vjenčanjem, na vjenčanju tako ćemo i umrijeti. Znači, doslovce se ježi čovjek. A puno ima baš iz narodno-oslobodilačke borbe. Ovdje evo i kod nas cijeli ovaj zid je posvećen njima iz te knjige, tako da evo, to nam je cilj bio. I to je stvarno obilježilo prvi dio godine. Evo, prvi put smo ovdje u vašim prostorima. Koliko ste dugo na čelu Crnogorskog doma? Kakva su vaša iskustva? Kratko sam, tek ni nekih 10 mjeseci. Pa čujte, članstvo je starije. To su uglavnom Crnogorci koji su raspadom Jugoslavije se našli ovdje, jer su tu studirali ili radili i nisu se onda vraćali nazad u onu tadašnju Saveznu Republiku Jugoslaviju Miloševićevu. A ova nova generacija malo je teže do njih dopreti, zato su nas mlađe doveli da mi pokušamo do njih dopreti. Evo ja i kolega Nenad koji je isto tako otprilike moje godište u 40-ima, pokušavamo što možemo da dovedemo i mlađe ljude. I evo, moje iskustva su, pa stvarno, ne znam, ovo je jedan divan posao u kulturi, filmovi, folklor, zbor, izdavanje knjiga, jedna jako lijepa stvar. Što Crnogorcima zapravo znači ovaj dom u centru Hrvatske, možemo tako reći? Znači im jedan dodir sa onime što su izgubili. Oni su naravno dobili puno toga, inače ne bi ostali ovdje u Hrvatskoj, ali su izgubili neki doticaj sa svom domovinom i ovdje oni susreću svoje sunarodnjake, prijatelje, pričaju o Crnoj Gori, nešto što ne možeš započeti takve teme negdje vani stojeći u redu za kruh, jer ljude ne interesira nešto iz Podgorice ili Cetinja ili
ne znam, Bara ili Ulcinja, ali ovdje kad se nađu slične teme, slične iskustva, slična djetinjstva i njima puno znači ovo. A također naše izložbe, knjige, filmovi, sve ovo što je vezano, i ovi filmovi su sada koje ćemo večeras vidjeti, vezani uz Crnu Goru. I onda, naravno, te teme, to sve njih privlači. Po vama, kako se oni osjećaju ovdje u Zagrebu? Jesu li prihvaćeni? Da, oni su sastavni dio. Znači, Crnogorci, provođene su sociološka istraživanja i statistička. Crnogorci su jedni od najasimiliranijih zbog sličnog civilizacijskog nekog kruga, jezik praktički isti, i ekavski, i štokavski. Jednostavno, apsolutno nikakvih problema. Jedini problem je za nas kao zajednicu koja ih predstavlja da se toliko asimiliraju i osipaju. Ali oni se izvrsno osjećaju, oni su sastavni dio ovog grada i ove zemlje i nemaju apsolutno nikakvih svojih problema. Evo jedno kratko pitanje, ako može da se malo osvrnemo na aktualnu situaciju. Kako se onda osjećaju vaši članove, možda i vi osobno, sa ovom nedavno donešenom rezolucijom o Jasenovcu? To je sramotno. Znači, sama stvar da se osude nacistički ili ustaški, fašistički zločini, naravno je hvale vrijedna, bez daljnjeg. I nije bitno je li Ruanda ili Burundi ili Crna Gora ili Španjolska osuđuju nacističke zločine, neka, hvale je vrijedno da bilo tko u bilo kojem trenutku to napravi. Ali ovdje je pitanje tajminga i jedne treće strane, hvala Bogu, hrvatska strana itekako dobro razumije, i to su izjavili i naš predsjednik i naš predsjednik vlade, da su izuzetno svjesni tko je to, tko stoji, jedna regionalna sila, kao koja se hoće biti silom. I cijela ta priča oko tog ruskog i srpskog sveta i to, a nama je cilj kao nacionalnoj manjini, crnogorskoj nacionalnoj manjini u Republici Hrvatskoj da Crnu Goru izvedemo na briselsko-atlantski, londonsko-washingtonski put, a ne taj rusko-srpski svet, što se pokušava evo i na taj način kroz ovaj neobičan tajming nekih trećih strana koje dolje pokušavaju da proguraju neku svoju agendu. Mislite li da je crnogorsko društvo duboko podijeljeno? Pa ne mislim da je politički, u političkoj areni, što se tih stranaka tiče i to, je velika podijeljenost, ali u društvu mislim da običan čovjek je za Crnu Goru i za dobar život, normalno za zapad. Samo vi imate, ja bih rekao, u zadnjih možda 5 do 10 godina, to je neka moja ovako procjena, da u cijelom svijetu i na zapadu, moram reći, evo, ovom prilikom i na zapadu je jedna velika diskrepancija između vladajućih elita i što želi običan čovjek. Znači, imamo sad recimo situaciju... Mislite da je utjecaj srpske politike itekako jak u Crnoj Gori trenutno? Pa jak je, da. Jak je kroz Srpsku pravoslavnu crkvu, kroz stranke koje su očito dirigirane od strane Srbije, tako da. Kao što smo vidjeli, jedva im je prošla ta deklaracija za jedan glas, ali je eto prošla. Sada barem, kako kažu neki naši članovi kad smo se tu okupili i osjećali tu sramotu i raspravljali o tome, rekli su barem sada imamo imenom i prezimenom su tamo navedeni ko su ti igrači. Eto. Kroz naše razgovore evo i sa građanima Zagreba i oni su to duboko osudili, ali su također istaknuli da su Crnogorci pravi ljudi, da to nije zapravo crnogorska poruka. Znači li vam to puno, evo, da ipak se u Hrvatskoj prepoznaje? To naravno da mi znači. Sa kime god da sam ja pričao, nitko ne misli da je to crnogorski stav. Misli da je to ili izmanipulirano ili tako nametnuto od strane trećih snaga. Eto. Mislite da će to utjecati na dobrosusjedske odnose Crne Gore Hrvatske? Pa sigurno da će malo utjecati, ali na dugoročno ne vjerujem. Ne. Mislim da ovako u nekim dnevno-političkim igrama će možda malo tu i tamo neko to spomenuti, ali mislim da su svi svjesni i kao što rekoh, bio je vrlo jasan stav iznešen i od strane predsjednika i predsjednika vlade, tako da mislim da neće biti nikakvih problema. Vjerujete li onda ipak i u europsku budućnost Crne Gore? Vjerujem. Ovo je samo jedan
štucanj koji se dogodio kad se nešto krivo pojede. Svoje mišljenje o potonjem, ali i općenito životu i aktivnostima zagrebačkih Crnogoraca rekla nam je jedna od njih, gospođa Jelena Rončević. Počela sam dolaziti s njim na razna događanja prije otprilike 2 ili 3 godine. Ne dolazim onoliko često koliko bih htjela zbog poslovnih obaveza i često sam zauzeta u to vrijeme, ali kad god mogu dođem. Što ovaj dom znači vašem ocu, ali i vama, evo? Da, pa meni znači puno, ne znam kako bi vam to opisala. Jako sam vezana za svoje porijeklo. Znala sam već prije da moj otac sa nekim svojim poznanicima koji su također porijeklom iz Crne Gore odlazi na ove susrete. Ne znam kako bi to opisala. Što vas evo posebno nekako dotiče ovdje kad dođete? Da. Ovdje pokušavamo očuvati, kako bi rekla, naš identitet i našu kulturu, našu nekakvu tradiciju koju nosimo, ponajviše kroz kulturne manifestacije i slične događaje. Kako je to teško, izazovno u ovom današnjem vremenu kad smo nekako svi na neki način asimilirani? Pa, mi ovdje imamo problem sa time što nemamo mlađih generacija. Uglavnom, dakle, naši članovi su, kako da kažem, pretežno, dakle, već starija generacija i naš predsjednik pokušava naći, dakle, nekako privući mlađe ljude. Teško je, dakle, to je taj problem možda neočuvanja identiteta, možda mnogi nemaju tu nekakvu svijest o svom porijeklu ili ne smatraju to nečim bitnim ili su već, kako bi rekla, s obzirom da ne postoje nekakve bitne, ako to tako mogu reći, jezične i kulturološke razlike između Hrvatske i Crne Gore, nemaju možda tu svijest o pripadnosti crnogorskoj naciji, očuvanju kroz tradicije, kroz nekakve kulturne događaje ili okupljanja i slično. Ja osobno imam taj, kako bi rekla, neki unutarnji osjećaj očuvanja te tradicije i takvog identiteta. I dolazak ovamo i sva događanja vezana, znači, za našu zajednicu, kao što su Lučidanski susreti ili Dani nacionalnih manjina u kojima sam sudjelovala, mi uvijek puno znače. Vjerujem da sva ta zbivanja znače puno i mom ocu koji, dakle, i kroz knjige i kroz, dakle, druženja i očuvanje poznanstava također njeguje, dakle, tu nekakvu povezanost. Druga ste generacija, evo, Crnogoraca koji žive u hrvatskoj metropoli. Moramo se, nažalost, osvrnuti na ova neka nedavna događanja. Kako vi gledate, evo, na ovu rezoluciju koja je nedavno izglasana? Vjerujete li da će možda naštetiti stvarno dobrosusjedskim odnosima Hrvatske i Crne Gore? Pa, ja se nadam da neće, da će naši političari biti mudri i neće dozvoliti, kako da kažem, ako smijem se tako izraziti, pod navodnicima provokacije, odnosno ili takve pokušaje, i da će ustrajati na tom putu dobrih međusobnih odnosa koje zapravo imamo već dugi niz godina i koje ne bi smjelo narušiti. Nadam se da su takva vremena ipak iza nas. Idete li često u Crnu Goru? Kakav je vaš doživljaj te zemlje? Vidimo i na ovoj rezoluciji. Mislite li da je to isto dosta podijeljeno društvo? Pa, čini mi se nekako da u zadnje vrijeme to uviđam, da zapravo, dakle, kod samih ljudi, znači stanovnika, postoji ta neka podijeljenost, da jedni, kako bi rekla, imaju taj identitet, odnosno smatraju sebe Crnogorcima, a drugi ne toliko ili nemaju takav, ne bi se na taj način izjasnili. Imam osjećaj da tu postoji ta neka podjela među samim ljudima. Ja često, odnosno koliko god je to moguće, idem barem jednom godišnje posjećujem najbližu rodbinu i uvijek mi ti odlasci puno znače. Iz koje se dijela Crna Gora? Okolica Pljevalja. Da.
Nisam doduše s nikim ko je baš iz Crne Gore ili sa nekim svojim rođacima ili poznanicima razgovarala o toj problematici, ali kroz nekakve kontakte i tako iznošenja raznih stavova imam taj osjećaj da nažalost postoji ta podijeljenost. Vjerujete li vi ipak u europski put Crne Gore? Da. Vjerujem da, čini mi se da je to neminovno zapravo, kao što je bilo dakle i za Hrvatsku, tako će vjerojatno biti kroz neko vrijeme, ne mogu procijeniti koliko, ali i za Crnu Goru, vjerojatno i za sve zemlje, dakle bivše Jugoslavije prije ili kasnije, dakle ne vjerujem da postoji nekakav drugi put sada i mora na tome ustrajati. Svoje dojmove o aktualnoj političkoj situaciji u svojoj rodnoj zemlji s nama je podijelio i profesor Sava Bogdanović, koji nam je i otkrio jedno zanimljivo sociološko istraživanje koje trenutno provodi među zagrebačkim Crnogorcima. To je nastavak socioloških istraživanja o Crnogorcima u Hrvatskoj. Prvo smo izveli pokojni akademik Ivan Cifrić i ja 2011. A sada smo evo nakon tih 14 godina sa profesorom Afrićem pokrenuli drugi dio istraživanja, nasljednici i potomci Crnogoraca u Hrvatskoj. Kako ste došli na ideju, koliko je bilo zahtjevno istraživanje i koliko njih je uopće? Koliko će biti zahtjevno, bolje govoreći, jer istraživanje je krenulo. Naime, broj Crnogoraca u Hrvatskom po zadnjem popisu stanovništva je radikalno opao sa 10.000 na 3.700. Pa mislimo da i broj nasljednika i potomaka Crnogoraca u Hrvatskoj zapravo je nepoznat. Što je uzrok tolikom padu? Pa od rata, Domovinskog rata, zatim gubitak dijela populacije zbog godina, odlaska zbog smrti, zatim daljnjeg raseljavanja, odlaska u Europu i dakle ima više razloga, ali to su glavni. Je li jedan od razloga možda što evo Crnogorci, odnosno njihovi potomci se više i ne izjašnjavaju zapravo? To ćemo još vidjeti, idemo sad to istraživati. Mi prave potomke Crnogoraca imamo evidentirane u istarskom selu Peroj, tamo je negdje oko 200 živućih potomaka, a koliko ih ima po ostalim dijelovima Hrvatske, u Zagrebu je negdje oko 1100 Crnogoraca po popisu stanovništva. Recimo da svaki od njih ima po jednog potomka, to je dakle negdje bar 1000 potomaka. Ali mi ćemo zahvatiti negdje 150 potomaka ili nasljednika Crnogoraca u Zagrebu, pa ćemo onda provjeriti to stanje pravo. Profesore, koliko dugo ste već aktivni u ovom Crnogorskom domu? Pa od osnutka zajednice od 90. Koliko vam znači, koliko vam znači aktivnosti i rad u središtu Zagreba za Crnogorce? Ja sam u Zagreb došao 69. na studij, oženio se Zagorkom, rodio sinove Zagrebčane, a moja ideja je bila da ostane jedan kontakt sa domovinom mojih predaka. I to sam uspješno prenio tako što sam svake godine u tim godinama prije Domovinskog rata s djecom putovao na groblje, u posjet rodbini i tako dalje. I to se pokazalo uspješnim. Dakle, ne zaboraviti svoje porijeklo, a poštovati domovinu u kojoj živiš. I to je to bogatstvo. Bogatstvo, dakle, ja sam bio istaknuti kulturni radnik u Zagrebu i to nije Zagrebu smetalo što sam po rođenju Crnogorac. Ali sam razvijao hrvatsku i zagrebačku kulturu. I na to sam ponosan što sam to uspio izvesti. Kao kulturni djelatnik i kao zapravo značajna osoba u životu, javnom životu grada Zagreba, kako vi gledate na nedavna događanja u Crnoj Gori? Žalosno sam. Pod jedan, ja kao sociolog znam da je moderno crnogorsko društvo jako podijeljeno. Ja bih čak rekao ovako raspolućeno, negdje pola-pola.
To se vidi zapravo i doslovno po broju evo, glasova za i protiv. Da. Uglavnom je i u parlamentu pola-pola, sada na glasanju o toj čuvenoj rezoluciji o Jasenovcu također pola-pola. Jesu li to po vama nekakve niske udarce? Pa, za koga su niski udarci? Zakašnjeli niski udarci? Da, ja mislim da je to politikanstvo, da je to tako jedan politički igrokaz za neke dnevne potrebe, vjerojatno ili naručitelja takve priče ili onih koji se bore da opstanu na vlasti u sadašnjoj političkoj situaciji u Crnoj Gori. Jer može li se po vama Crna Gora othrvati tom zagrljaju istoka? pa slušajte, ona je u svom cijelom dugom postojanju to znala. I ako postoji vjera da će se othrvati od ovoga, onda je to, dakle, kako bi rekli Rimljani, da je povijest učiteljica života. Tako da i ta povijest razvoja Crne Gore i održavanja Crne Gore kao samosvojne zajednice i države i sad će se pokazati. Problem je samo žrtava. Mislim da će sad biti žrtava na razne strane. Ne mislim fizičkih žrtava, koliko kulturnih, koliko izgubljenih decenija ili godina. Ono što sam ja na jednoj od televizija lani u Crnoj Gori rekao, jer su me pozvali da nešto govorim, napao sam tu kulturu zaborava koju oni razvijaju. Oni pokušavaju zaboraviti sve ono što jest i izmišljaju ono što nije i podmeću to kao aktualnu situaciju. I to je jedan od velikih problema. To je, ja govorim o žrtvama, mnoge dobre stvari će se na taj način htjeti zaboraviti. Kako gledate na reakciju Hrvatske? Pa s obzirom na vještinu našeg premijera koji je prije svega školovani diplomat, tako je, ona je diplomatska. Ali mora doći iskrena reakcija, prava reakcija. Dakle, po mom mišljenju mora biti puno manje diplomatska, a puno oštrija. Razgovarali smo i sa Zagrepčanima, oni su jasno razlučili da to nije poruka crnogorskog naroda koji im je prijateljski narod, već da su to zapravo provokacije, odnosno srpski utjecaj. Znači li vam ta podrška? Aktualne političke situacije u Crnoj Gori. Slušajte, jedan od tih uzora u mom školovanju, Hegel, je davno napisao prije 200 godina: svaki narod ima vladu kakvu zaslužuje. Tu vladu sadašnje Crnoj Gori su birali birači u Crnoj Gori. I to je problem. Vjerujete li ipak u europsku budućnost vašeg naroda? Sad ste rekli nešto što je sporno. Evropska budućnost Crnogoraca je neupitna. Ali u Crnoj Gori postoje i Srbi, a njihova evropska budućnost je upitna. Profesore, hvala vam puno na razgovor. Poštovani gledatelji, hvala i vama na pozornosti. Bilo je to sve u ovo tjednom izdanju emisije. Do sljedećeg četvrtka, srdečan pozdrav.